još jedna tema, vidjeli smo što je napravila supruga od predsjednika Milanovića. Podržavate li vi takav njezin način, da tako kažem, djetetu? Pa ona je najveću štetu napravila, znači, samom predsjedniku, svojoj obitelji i svom djetetu, tako da mislim da se i ona kaje sada zbog toga što je napravila. Generalno mi imamo problem velikih pritisaka na prosvjetne djelatnike oko samih ocjena. Ocjene su postale jedino bitno u obrazovnom procesu, a ne stjecanje znanja, i profesori, učitelji i nastavnici ovim zadnjim danima škole su izloženi velikim pritiscima roditelja koji samo žele, dakle, da njihova djeca imaju što bolji uspjeh, a zapravo nitko ne vodi računa o tome što se u tom obrazovnom procesu naučilo, i to je ono što treba mijenjati, ne samo materijalni status učitelja, profesora i nastavnika koji je također problem, nego generalno moramo vratiti ugled, dakle, onima koji su stup obrazovanja i bez kojih zapravo ovo naše društvo ne može ići naprijed. Dakle, i mislim da je to zadatak ministra obrazovanja i ove vlade. Gledajte, generalno ja mislim da većina profesora, učitelja, nastavnika ne želi sebi probleme, i onda gdje god je nekakva ocjena koja je između, većina će da nema te probleme i da nema sebi na vratu roditelje koji su uporni u tome da njihovo dijete dobije veću ocjenu, će vrlo vjerojatno zaključiti veću ocjenu. Tako da većina će ići linijom manjeg otpora. Ja nisam imao nekakvih većih problema kao profesor, ali bilo je svakako pritisaka. Ja bi djeci uvijek dao prigodu, ako je ocjena između, da odgovaraju za veću ocjenu, i tako da, ali kažem, generalno je to problem. Ali ste mi odgovorili, što da vam ona piše, što bi napravila? Pa mislim da me poznate da sigurno ne bi popustio pritisku, ako bi smatrao da dijete nije zaslužilo veću ocjenu ili da nisam nešto pogriješio u svom radu.